Moje ime je Iva, studiram sociologiju. Ove jeseni bila sam na volonterskoj praksi u Finskoj, u gradu koji se zove Oulu. Naš projekt se zvao Global Me, tamo sam predavala kao profesorica. Na projektu sam sudjelovala sa praktikantima iz cijelog svijeta, ali pretežito iz Europe. Nas sedam bilo je iz Rumunjske, iz Italije, Španjolske, Njemačke i čak smo imali jednog dečka iz Meksika. Radila sam kao profesorica, predavala sam u srednjim školama. Taj kolegi koji se također zvao Global Me, obrađivali smo teme koje se tiču nekih globalnih problema kao što su ljudska prava, prava manjina, vezano za globalizaciju, privilegije i slično. Smatram da je da smo ostavili veliki utjecaj na naše studente. Neopisivo ispunjenje kada osjetiš, kad vidiš plod svoga truda, kad vidiš kako su studenti zadovoljni sa svime što smo mi radili, kako nas smatraju jednakima i kako su oni poboljšali svoj život i mi zajedno s njim. Prijavila sam se na volontersku praksu prvenstveno zato što sam željela otići negdje, volontirati negdje, pomoći nekome, a benefiti koje sam dobila zbog te prakse su naravno usavršavanje engleskog jezika, čak sam dobila i neke osnove finskog jezika. Upoznala sam ne samo finsku kulturu, nego i kulturu svih tih zemalja preko praktikanata koji su zajedno s menom tu sudjelovali. Upoznala sam mnogo odličnih ljudi s koje ću vjerojatno ostati u dobrim odnosima cijeli život. I naravno sama satisfakcija da sam učinila dobro za studente s kojima smo predavali i da su oni profitirali od našeg truda. Savjetujem svim mladim ljudima da se odvaže i da otiđu na volontersku praksu, da se istaknu iz gomile i iziđu iz svoje zone ugode, jer od ovih praksi možete samo imati koristi, naučiti puno toga što će vas obogatiti za cijeli život i što će vam definitivno pomoći jednog dana u daljem profesionalnom usavršavanju gdje ćete se isticati od drugih. Neopisivo iskustvo koje ću čuvati sa sobom cijeli život. Nakon ove prakse u planu mi je otići na neke druge projekte i dalje graditi na svom međunarodnom iskustvu i prihvatiti sve mogućnosti koje mi je ISEC pruža.